Sjećate li se Enzicine božićne čarolije? Od svakog prodanog aparata u prosincu 100 kuna smo odvajali za udrugu Neveni iz Đakova. Iz udruge su nam rekli da umjesto novca žele didaktičke igračke. I evo, uz vašu pomoć uspjeli smo. Kupili smo sve što im je već dugo godina potrebno. Mi smo udruga Neven, radimo s djecom s teškoćama u razvoju. Enzita nam je svojom velikodušnom donacijom pomogla u radu i uljepšala svakodnevicu. Hvala vama, njihovim kupcima. Hvala vam što ste bili dio ove lijepe priče i što zajedno činimo svijet boljim.